Predragi i predrage, svatko od nas ima iskustvo, odnosno vjerojatno ima iskustvo i svaki čovjek ima iskustvo kako se ljudi prema njemu odnose na jedan način kad nešto od nas trebaju, a ti isti ljudi u drugim okolnostima kad ne trebaju ništa od nas, onda se odnose drugčije. To ide sve do ekstremnih ponašanja. Ljudi prilaze vrlo umiljato kad nešto trebaju, a možda u drugim okolnostima vas neće ni pozdraviti. I to vjerojatno ima iskustvo svaki čovjek. Isto tako kad neko obavlja neku službu odgovornu, da može nekome pomoći, ljudi se odnose na jedan način, a u drugim okolnostima na drugi način. Prije nego što sam tu došao, razgovarao sam sa jednom liječnicom koja mi je svjedočila kad joj je bilo najteže, onda su joj okrenuli leđa. Oni koje je smatrala za prijatelje, kad je postalo teško, pokazalo se da oni to nisu. Čak ide dotle da mi svi gotovo prihvaćamo da je to normalno. Da ljudi kad nešto trebaju su izrazito ljubazni, a kad ne trebaju da su drugčiji. E danas nam Isus govori o lažnom božanstvu, o lažnom Bogu, koji se tiče svih nas. A to je ljudski interes, ljudska proračunatost, osobna korist. Kako raste interes i proračunatost, tako raste nesreća među ljudima. Jer čovjek nije stvoren za interes, nego za ljubav. Tako da prava je životna tragedija postati nesposoban činiti iz ljubavi, a da me podsvjesno vodi interes. U svim poljima je to moguće. Primjer, Terezija Avilska, koja je zbog interesa ušla u samostan. Znamo da je, mislim, 18 godina živjela u jednome mlakom životu redovničkom. Ali to je bilo jer je ona došla u samostan iz krivih motiva, iz proračunatosti. Zbog straha od pakla i zbog interesa da dođe u nebo. I znamo da to nije bio dovoljan motiv da nosi njezin život. I da je prošla pravu dramu zbog toga dok se nije njezin život iščistio i dok ona svoj život nije položila na ljubav. Tada taj život može nositi. Kaže Terezija Avilska, piše ona, shvatila sam, sve je ništa, svijet je taština, a život je kratak. Počeh se bojati da ću otići u pakao ako umrem. I premda još nisam bila sklona postati redovnicom, uvidjela sam da je to najbolji i najsigurniji stalež. Tako sam malo pomalo odlučila prisiliti sebe da uđem u samostan. Vidimo, različiti su motivi. Čak smo sposobni da iz interesa se zatvorimo u najoštrije pokore, da se zatvorimo u najstrože samostane. Iz interesa, tko bi rekao? Kaže njezin životopisac, u svemu ovome nije bilo ni govora o ljubavi prema Bogu. Ona je samo računala gdje će s manje muke postići nebo. Kao redovnica ili kao udata žena. I pazite, što nam kaže danas Bog? Bog kaže, ako želimo Boga, morate se odreći interesa. Morate se riješiti proračunatosti. Morate se riješiti gledati na život, na Boga i na osobe kroz osobnu korist. Kaže Isus ovo. Tako dakle, ni jedan od vas koji se ne odrekne svega što posjeduje, ne može biti moj učenik. Drugim riječima, odreći se i odricati interesa koje nas odvaja od Boga je nužno za nebo. Jer interes nije primjeren niti za međuljudske odnose, niti za odnos prema Bogu, nego ljubav. Koja je opreka interesu. Nema veće tragedije nego ne znati činiti iz ljubavi, nego samo ako vidim korist. Pa evo makar i da u nebo dođe. To zovu mentalitet. Ljubav nam mora postati narav. Ljubav nam mora postati mentalitet. A ne interes. Jer prijeti nam, to je druga tendencija, interes da me vodi kroz život, proračunatost.
Kaže Isus, tko se ne odrekne svega, drugim riječima, tko se ne odrekne potpuno interesa, ne može biti moj. Jer ja sam apsolutna ljubav. Zamislite, nespojivo je da za Bogom ide proračunata osoba i koja ostaje u tome. Bog razumije da krenemo proračunati. Terezija Avilska je krenula proračunata, ali je prošla kroz dramu i potpuno je svoj život naslonila na ljubav, a ne na interes. Jer ona je za kojim ona juri, zove se ljubav, a ne proračunatost, ne interes. I kaže Isus dalje, drugi uvjet, i tko ne nosi svoga križa i ne ide za mnom, ne može biti moj učenik. Zašto je potrebno nositi križ? Pa zato što je križ gorki lijek protiv proračunatosti. Proračunatost ljudska i sklonost koristi mrzi križ. Mrzi ga iz dna duše. I križ je neminovnost da nas čuva od proračunatosti. Od interesnog ponašanja. Interes te svalio u patnju i u suznu dolinu. Interes te svalio u križ. A Bog je upravo uzeo taj križ da te očisti od proračunatosti. Od interesnog pogleda na život. Što kaže Isus danas u Evanđelju? Moramo pobijediti svoju proračunatost, svoju sebičnost, svoj interes. I to je jedini rat koji moramo dobiti. Sve ratove možemo izgubiti. Samo jedan ne smijemo izgubiti. A to je da pobijedimo svoju proračunatost. Da gledamo na život i na odnose prema osobama, prema Bogu, prema drugome, kroz korist. Velim, to sve ide tako daleko da mi imamo danas industriju koja čovjeka gleda kao objekt. Koje su posljedice toga? Prva posljedica proračunatosti je ateizam. Prva posljedica proračunatosti je odbijanje Boga, neprihvaćanje Boga. Što to znači? To znači, ja imam svoje bogove. Ako mi je Bog bogatstvo, čast, vlast, slava, ako primim Boga pravoga, to sve gubim. U kojem smislu? To mi više ne može biti Bog. To mi više ne može biti Bog. I mnogi ljudi zbog toga ne prihvatiše pravoga Boga, znajući da će to ugroziti njihovo božanstvo, odnosno njih kao božanstvo. Jer je pravi Bog nespojiv sa lažnim bogovima. Primjer, kada su u starom Rimu, dakle Rimljani, pogani, nakon pojave kršćanstva, piše sveti Augustin, jedan rimski car predložio je da se uvrsti Isusa Krista kao još jednoga Boga. Oni su imali mnogo bogova, senat je to odbio, nije pristao, rimski senat, govoreći da je kršćanski Bog oholi Bog, jer želi da se samo njemu klanjaju. Vidite, shvatili su da ne može biti ako prihvatiš kršćanskog Boga, ne mogu ostati lažni bogovi. Ne mogu ostati lažna božanstva. E, zbog te činjenice mnogi ni ne prihvatiše kršćanskog Boga, jer kršćanski Bog nije pomirljiv sa lažnim bogovima. Druga posljedica interesa u našem srcu, kod onih koji vjeruju, je mlakost u vjeri i zastajanje na putu svetosti. Interes proračunatosti je kočnica u duhovnom životu. Što to znači? Ljudi kršćani, mi kršćani pokušavamo pomiriti nepomirljivo. Mi želimo zadržati svoje interese i istovremeno rasti u ljubavi i u vjeri. E to nije spojivo. Naprimjer, ljudi žele jednako živjeti kao i svijet i ispuniti sve svoje ambicije kao i svijet, istovremeno biti uzorni kršćani. To nije spojivo. Tako, na primjer, kaže sveti Alfons Liguori, ne žele ostaviti zabavu, ne žele ostaviti svijet, ne žele ostaviti tašto odjevanje, ne žele ostaviti sladokusnu hranu, a žele ljubiti Boga. To nije moguće. Znači, ne možeš ljubiti Boga, a da pritome se jednako zabavljaš svim vrstama zabave kao i svijet.
Ne možeš ljubiti Boga, a da se pri tome odijevaš po zadnjoj modi, kao i svijet. Jer su mnoge stvari svijeta nespojive s Bogom. Nespojive s ljubavlju s Bogom. Znači, ako voliš Boga, pa to traži odricanje. To utječe na tvoj život. Kako možeš reći ja sam kršćanin ili kršćanka, a da to nimalo, na primjer, ne utječe na način tvoga odijevanja? Ili pod svaku cijenu spreman si sve dati za zdravlje. Pa makar se obratiti i onima kojima to nikako ne bi smio, kao i ostali. Sve ćeš dati za karijeru. Što kažu, dušu prodati. Kaže sveti Alfonz Likvori, oni mole, pričešćuju se, ali kako im je srce pritom ispunjeno zemljom, slaba im je korist od toga. Svetoj Tereziji Avilskoj, kaže sveti Alfonz Likvori, Bog je rekao ovo: govorio bih mnogim dušama, ali svijet ih svojom bukom toliko zaglušuje da ne mogu čuti moj glas. I kaže dalje, takvima Gospodin uopće ne govori, jer vidi da bi to bile izgubljene riječi. Dakle, kažu sveci, kako je uzalud se pričešćivati i moliti, stagniramo, ne napredujemo, ako se istovremeno ne odričemo sebe. To je samo jedno krilo. Nije dovoljno odricanje, vidjet ćemo, ali je nužno. Ako nemam spremnosti odricati se svoga interesa, svoje usmjerenosti na vlastitu korist, i ako nisam spreman odricati se sebe, nema napretka u duhovnom životu. Šta mi pokušavamo? Papa je jučer govorio kako se svjetovni duh na različite načine probija u posvećeni život. I kako je svjetovni duh, duh svijeta, na brojne načine prisutan unutar samostanskih zidina. Naravno, ako ja svijet osluškujem i sve moram čuti, kako ću čuti Boga? Bog se ne nadmeće sa svijetom. I kaže Isus svetoj Gertrudi, koja je molila da joj objasni što želi od nje. Kaže joj ovo: ne tražim drugo od tebe, nego srce prazno od interesa, od usmjerenosti na korist, od proračunatosti, od stvorova. Isus traži prazno srce, od ljudske proračunatosti. Kaže sveti Alfons Likvori, tko ide za izgubljenim dobrima, tko ide za propadljivim dobrima, bit će i sam izgubljen i sam će propasti. Sveta Terezija Avilska bila je navezana na jednoga svoga rođaka, iako stidljiva, ali bila je sklona prema njemu i bila je na njega malo navezana. I to je bila zapreka prema svetosti, prema savršenosti. I kaže, kad se ona toga, te navezanosti na njega oslobodila, onda je čula glas: sad si Terezija, sva moja, i ja sam sav tvoj. Evo, predragi i predrage, i to je objašnjenje šta nas koči na putu prema svetosti. Svaka navezanost, svaka proračunatost, svaka usmjerenost na vlastiti interes koči nas na putu ljubavi i prema Bogu i prema čovjeku. Svatko tko je navezan na neke svoje poroke ne može ljubiti ni Boga ni čovjeka u toj mjeri u kojoj je navezan. I zato kaže Isus danas: nemojte ni pomišljati da možete dobiti savršenstvo u ljubavi i ostati vjerni svojoj proračunatosti. Nemojte ni pomišljati da možete doći u nebo i dobiti bitku svih bitaka, jedinu bitku koju moramo dobiti, rat koji moramo dobiti, to je rat za nebo, ako ne dobijemo rat protiv interesa vlastitog i protiv proračunatosti, ogavne, odurne. Predragi, zašto vlastiti interes ima tako teške posljedice? Jer je zapreka, izravna zapreka u nama za milost, odnosno za ljubav. I to je sva tragedija interesa i proračunatosti. To znači da nikako to ne može biti ljubav. Ona priječi milost u mojoj duši. Jer u istoj duši stanuju, u istom srcu. Kaže sveti Franjo Saleški, kad se srce zapali Božjom ljubavlju, ono se samo nastoji riješiti proračunatosti.
Kad ja pustim Boga u svoje srce, što se prvo događa? Prvo mi Bog rasvjetljuje da se moramo osloboditi proračunatosti. Da se moramo osloboditi toga da gledam bilo koga i bilo što kroz korist. To Sveti Franjo izražava ovim riječima. Vrlo efektno. Kad kuća gori, sve se stvari bacaju kroz prozor. Tako, kad se neka osoba posve predala Bogu, ona se sama nastoji riješiti svake proračunate ljubavi, svake proračunatosti, svakog interesa i bez poticaja ispovjednika i propovjednika. Ako u meni gori Božja ljubav, ako pustim Boga unutra, prvo što će mi smetati moja proračunatost, ako je Bog u meni. Zašto? Jer su nespojivi. Jer Bog traži novi prostor u meni. Bog traži moj napredak da bi rastao u ljubavi, što je smisao svega. Traži da iz moga srca se izbaci proračunatost. I zadnje, kako se oslobađati proračunatosti? Kako se oslobađati toga zla? Koje je po sebi zlo, ali čiji je najstrašniji učinak onemogućuje da idem putem ljubavi. Ukoliko sam proračunat, utoliko nisam sposoban voljeti. Zato, velim, u braku, ako se gleda drugi kao objekt, nema sreće, ne može biti. Trebam voljeti osobu, voljeti, služiti joj, ljubiti je, dušu voljeti, osobu voljeti, čovjeka voljeti. Ali, ako je meni drugi objekt, što je počesto, u kojem ja volim sebe, nema sreće, ne može biti, jer to je nesreća. Ne može nesreća biti sreća. Interes jednako nesreća, a ljubav jednako sreća. Dakle, kako se osloboditi proračunatosti? Danas Isus kaže, Isus govori danas samo o jednom krilu. Nije govorio izravno o ljubavi, nego je samo govorio o odricanju i o križu. Dakle, prvi korak za oslobađanje od proračunatosti je odricati se u svemu. Imamo puno prilika kroz cijeli dan i nositi svakodnevno križ koji je lijek protiv proračunatosti. To je jedno krilo. Drugo krilo, nužno sve to činiti iz ljubavi prema Bogu. Prođe nam dan, trebamo se upitati čega smo se odrekli iz ljubavi prema Bogu. To što smo učinili iz ljubavi prema Bogu i odrekli se nečega ili prihvatili nešto, prihvatili patnju, križ, bolest, neke neminovne križeve iz ljubavi prema Bogu, to je ono što je naš život oslobodilo od proračunatosti, a uvećalo u ljubavi. Naše srce se očistilo od proračunatosti i ispunilo ljubavlju. Zato kaže Sveti Franjo Saleški, sve ono što činimo iz ljubavi prema Bogu jest ljubav. Evo, to je put kako se oslobađati proračunatosti. Maleni primjer. Doslovce maleni. Službenica Božja And Gin od Milja Neneta. Dakle, Neneta živjela od 1911. do 1922. godine. 11 godina, službenica Božja. Kaže za to dijete, prije svoga obraćenja, kaže životopisac, Neneta je željela da svi na nju misle. Svuda je htjela biti prva. Nipošto nije htjela da igdje bude zapostavljena. Evo ga. Interes. Korist. Da bude prva. Gledala je na svijet kroz interes. Ali, nakon zahvata Božje milosti, kaže, od tada je ona čeznula za tim da bude zapostavljena. Da se na nju zaboravlja. Zato više nije tražila sebe. I lice joj je sjalo od radosti. Prestala je nakon obraćenja, nakon zahvata milosti, misliti na vlastite probitke i interese. I počela je ići putem ljubavi. Cijeli svoj dan pretočila je u činjenje žrtvica iz ljubavi prema Bogu. I tako se njezino srce sa ta dva krila i sa ta dva zahvata brzo praznilo od egoizma i ispunjavalo ljubavlju.
Kaže životopisac, svaki je dan započela ujutro sa žrtvicom. Bila je teško bolesna, umrla je kao dijete. Kaže, ustati ujutro bilo je za nju, koja je bila slabog zdravlja, veoma teško. Ali osobito je bilo teško kad je trebalo neobično rano ustati. Ali ona nikad nije popustila lijenosti. Čim su je probudili, ustala bi hrabro, makar je bilo vrlo gorko. Zašto je to činila? Iz ljubavi prema Bogu. I tako je divovskim koracima napredovala u ljubavi i u svetosti. Kaže, jako su joj teško išli u školi matematika i pravopis. Zadavali su joj mnogo poteškoća. I to joj nije išlo. Ali ona je na ovim predmetima posvetila više truda nego drugima. Baš zato što joj nisu išli i baš zato da bi prikazala Bogu još veću žrtvicu, još veću ljubav. Ovako je ona govorila i hrabrila jednu svoju sestričnu. Kad ti se ne da raditi, kad ti je posao težak, kad si sama sebi teška, prikaži dobrom Bogu sve, sve treba njemu prikazati. Sve je lako kad ljubimo. Evo Isuse, ne mogu, ne da mi se, teško, ali za tebe. Kako se grijeh najbolje može odbiti? Isuse, iz ljubavi prema tebi želim prikazati ovu žrtvu i ovu vjernost iz ljubavi prema tebi, za tebe. Neću popustiti napasti, neću popustiti grijehu. Evo, trpim, bolesna sam, bolestan sam, moram podnijeti ovo, moram podnijeti ono, Isuse, za tebe. Moram zub izvaditi, popraviti, za tebe, Isuse. Prikazujem za Marijine nakane. Moram ustati, moram svoje staleške obaveze ispuniti, moram učiti, za tebe, Isuse. Već djecu bi trebalo u ovoj dobi, u najranijoj dobi učiti da čine stvari iz ljubavi prema Bogu. Sve što se učini iz ljubavi prema Bogu, čuli smo, je ljubav. A ne da idu putem samo udovoljavanja, udovoljavanja sebi. I zaključit ćemo sa riječima svetoga Alfonza Ligvorija, koji nas poziva da ne idemo za darovima, nego za darovateljem. Mi ne možemo isti trenutak krenuti putem savršene ljubavi, ali smo pozvani biti otvoreni da nas Bog postupno prevodi na put savršenstva. Bog nama sa interesom i sa korišću čini slatkim da nas privoli na taj put. Maše nam sa nebom i upozorava nas na pakao. Znači, Bog nas u toj početnom stadiju i kroz interes tolerira. Međutim, Bog nas kroz to želi poučiti pravom putu ljubavi. Dok mi prolazimo kroz zemaljski život, kroz križ i kroz odricanje i činjenje svega i prihvaćanje svega iz ljubavi prema Bogu, mi ćemo sve više se čistiti od proračunatosti, a sve više ispunjavati ljubavlju. I ako tu Božju pedagogiju prihvatimo, mi ćemo doći nakon smrti potpuno spremni za nebo. U mjeri u kojoj to oklijevamo, to će ostati u nama. Kaže sveti Alfons Ligvori, nemojmo ići za darovima, makar velim krenemo zbog darova, nego za darovatelje. On je cilj. Darovi su sredstvo. Kaže ovaj svetac, moramo dakle reći Bogu čvrsto i odlučno. Gospodine, volim te više od svega, više od zdravlja, bogatstva, dostojanstva, od časti, od pohvala, od znanosti, od ljepote, od utjeha, od nada, od želja, pa i od samih tvojih obilnih milosti i darova. Volim te više od svakog stvorenog dobra, koje nisi ti, moj Bože. Nijedan dar koji mi daješ, Bože moj, nije mi bez tebe dovoljan. Samo tebe želim i ništa više. Amin.